Divno je ljubavi znati. Pablo Neruda. Divno je ljubavi znati da si ovdje u noći nevidljiva u svom snu i ozbiljno osamljena dok rasplićem svoje brige kao mreže zapletene. Odsustvo, tvoje srce plovi snovima, ali tijelo ti diše tako napušteno, tražeći me uzalud, dopunjavajući moj san kao biljka što se udvostručuje u sjeni. Uspravna, bit ćeš druga što će živjeti sutra, ali od onih granica izgubljenih noći, od ovog biti i ne biti u kojem se nalazimo, nešto ostaje i vodi nas svjetlu života, kao da je pečat sjene obeležio vatrom svoja tajnovita stvorenja. Stihove govori Dragoljub Radojević u Kragujevcu 29. maja 2019. godine. Stihove napisao Pablo Neruda.